Dobar vam dan, dragi gledatelji. Na početku smo Blic vijesti Libertas televizije. U protekla 24 sata zabilježena su 174 nova slučajeva zaraze koronavirusom, a u Dubrovačko-neretvanskoj županiji nije bio niti jedan slučaj. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 3276. Među njima su 1742 pacijenta na bolničkom liječenju. Od toga je na respiratoru 139 pacijenata. Preminulo je 39 osoba. Oporavilo se 917 osoba u posljednja 24 sata. U samoizolaciji trenutno je 16.687 ljudi. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji izliječeno je 19 osoba u protekla 24 sata, a obrađena su 24 uzorka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirana je 21 osoba pozitivna na koronavirus. Dva pacijenta zahtijevaju intenzivnu skrb i oba su na invazivnoj ventilaciji. Nakon što je u javnost izašla vijest o propustu u Dubrovačkoj općoj bolnici, koja čak 4 dana nije obavijestila obitelj kako je jedan od njihovih članova koji je bio na liječenju preminuo, reagirao je ministar Vili Beroš, a u opću bolnicu upućena je inspekcija ministarstva. Iz bolnice je tek stiglo priopćenje kako je njihovo povjerenstvo za unutarnji nadzor utvrdilo propuste djelatnika. Ravnatelj nije stao pred kameru. Budući da taj propust uzrokuje dodatnu patnju članovima obitelji, doista smatram da se nije smio dogoditi i vjerujem da će uz povjerenstvo koje je osnovala bolnica, da će i inspekcija Ministarstva zdravstva utvrditi kako je uopće do toga došlo i naravno moramo poduzeti sve da se ni u kojem slučaju ne može ponoviti ovakav događaj koji, još jednom kažem, je nedopustiv. Kad ne znaš što ćeš, osnuj povjerenstvo. Vrlo je to česta praksa u svijetu hrvatske politike. Pitali smo vas, imaju li povjerenstva i jednu drugu funkciju osim da ohlade pojedini slučaj, te je li moralno da odgovorni u određenim situacijama daju ostavku? No, ja mislim da to opet rade oni svoj posao. A slušaj, svakome kogod radi, svak mora da pogriješi. Nije niko svetac da ne pogriješi, tako i oni. Ja, nije lijepo, ali more svak da pogriješi, ja im to isto opraštam. Pa vjerovatno da, ali to ne znači da nisu dužni voditi računa o čovjeku. Mislim da ostavka puno tu ne znači, a sad mjere trebalo bi poduzeti. Župan Nikola Dobroslavić predao je Zavodu hitne medicine Dubrovačko-neretvanske županije ključeve dva vozila ukupne vrijednosti 992.000 kuna. Ova dva vozila će poći na otok Korčulu, jedan će u Korčulu, drugi u Blato. To su dvije ispostave terenske, najudaljenije u cijeloj Republici Hrvatskoj do prve bolnice. Cijela naša županija je takva, specifična je, imamo puno veće troškove od jedne prosječne hrvatske županije kao Zavod za hitnu medicinu. Najviše kilometara prijeđemo, najviše prekovremenih sati imamo, trudimo se, ovo su teška vremena, izazovna. Gost emisije na dnevnoj bazi danas je zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Dubrovački vatrogasci te načelnik stožera civilne zaštite Dubrovnika. Koliko smo naučili iz situacije s potresima u Petrinji i okolnim mjestima, koliko je Dubrovnik spreman te koja su područja najrizičnija, doznajte u razgovoru od 16.30. Dubrovniku su najopasniji dijelovi Mokošica i dio staroga grada. Znači to su neki dijelovi gdje su Do staroga grada je jako teško doći, a Mokošica je stambeno naselje. Iako, gledajući općenito, ovaj potres u Petrinji što je bio, nanio bi te štete u Dubrovniku, ali sa aspekta kvalitete izgradnje mislim da bi to bilo manje. Vaterpolisti Jug Adriatic Osiguranja plasirali su se u Final Four regionalne vaterpolske lige koji je na rasporedu u ožujku, a već za vikend finale kupa je pred njima. Više nego lagano smo dobili stvarno svih pet utakmica što nismo ni sami očekivali. Nadam se da smo iskoristili ove utakmice za pripremu za finalni turnir kupa i da ćemo tamo pokazati našu najbolju igru. Bilo je u principu pet sigurnih pobjeda, čak smo očekivali malo više stresa tokom turnira, ali kako je turnir odmicao, mi smo igrali sve bolje, a nama je osobito važno da su i mladi odigrali svoju ulogu, da su dobili svoju šansu, iskoristili je
tako da sa njima dobijamo jednu širinu u svojoj igri. Vrijeme će biti hladno u sunce sve do srijede, a onda bi nas moglo očekivati i malo kiše. Evo vremenske prognoze. Danas do kraja dana pretežno sunčano. Na Jadranu će umjerena i jaka na udare i olujna bura oslabljati i krenuti na sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Najviša dnevna temperatura od 4 do 8 Celzijevi stupnjeva. Gorica, Mokošica, Lapa 3 Celzijeva stupnja. Gruž, Gruda 3, Župa 2, Cavtat 2. Vid, Metković, Ploče 4, Lastovo, Mljet 5, Korčula, Vela Luka 3 Celzijeva stupnja. Sutra na Jadranu pretežno sunčano, mjestimice uz umjerenu naoblaku, zapuhaće umjeren jugozapadni vjetar, u gorju s jakim udarima, samo u Dalmaciji jugo. Najniža temperatura zraka od minus 1 do 2 Celzijeva stupnja, a najviša dnevna od 7 do 10 Celzijevi stupnjeva na obali i otocima. U srijedu moguća kiša u popodnevnim satima i najviša dnevna temperatura od 4 do 10 Celzijevi stupnjeva. Na kraju smo Blic vijesti LTV-a, hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program, ne propustite naše središnje vijesti u 17.30, jer u njima o svim ovim temama možete doznati nešto više. Pratite i naše ostale emisije i naše društvene mreže, te čitajte Glas grada i naš Libero portal. Želimo vam ugodan nastavak ovoga hladnog dana.